Od početka emisije vam RTL danas možda izgleda nešto drukčije. E, to smo i htjeli postići. Jer uz pomoć tehnoloških noviteta osvježili smo naš izgled i nismo samo mi drukčiji. Jesen na RTL-u nikad nije bila uzbudljivija. Što vas sve čeka, a i nas? Maja Oštroflis. Novi izgled, novo ruho za najuzbudljiviju televizijsku jesen na RTL-u. I dalje smo to mi, ali s modernijim, inovativnijim vizualom. Nakon 5 godina odlučili smo osvježiti vizualni identitet naše središnje informativne emisije. Nadamo se da su gledatelji primijetili kako je emisija sad puno svjetlija. Pokušali smo uvesti svjetlije tonove. Nadamo se da će biti gledateljima ono jasnije i lakše pratiti naš sadržaj. RTL danas. Činjenice bez kompromisa. Jer promjene smo uveli i zbog gledatelja. Osluškivali smo vaše potrebe, želje i osmislili jasnije, preglednije grafike za što lakše praćenje vijesti. Uz pregršt tehnoloških noviteta misija nam ostaje ista. Biti relevantni, točni, nepristrani. Uigrana smo ekipa, a sada RTL danas osvježenog izgleda ulazi u novu sezonu. Međutim, ono što se ne mijenja jesu vrhunski profesionalci koji donose činjenice bez kompromisa. Naši gledatelji to prepoznaju i veliko im hvala. Pregršt novih zanimljivih priča i sugovornika donosi i RTL Direkt koji se vraća novom starom terminu. Najvažnije što naši gledatelji trebaju znati je da se Direkt od večeras vraća u svoj stari termin, onaj kasniji termin koji mi pripada. Dakle, svaku večer 10.20, 10.30, zadnje što ćete napraviti prije spavanja, Direkt i to je to. Početak rujna donosi i novu seriju koju možete pratiti od 20 sati i 15 minuta. Sjene prošlosti priča je o osveti, ljubavi, igri moći i borbi za prevlast. Da, tako je, dragi, tvoja bivša cura se vratila u našu ulicu. Jo, ajde, daj, molim te, smiri se, Olga, ja smo bili skupa prije ono 100 godina, ne? Neću se ja ništa smiriti, sutra je nazvao svojom curom. Odmah nakon sjena prošlosti u vlastitu borbu za bolje sutra ulaze hrabri kandidati 8. sezone Života na vagi. 16 kandidata bodriće treneri Mirna Čužić, Jedin Mehmedović, ali i voditeljica Marijana Batinić. Ova sezona je emocija. Čak su me i tukli. Zašto su te tukli? Zato što sam velika. Recimo, nisam ja imala ovakav nos, ja sam imala ravan nos. 3 puta su mi slomili nos. Nikolina, kakva je sada situacija? Svi ovi televizijski noviteti kreću ili su krenuli već danas. No to nije sve. Jesen na RTL-u se ne propušta jer čeka vas još puno provjerenih televizijskih hitova, uzbudljivih noviteta. Najbolje tek dolazi. Život na vagi od ponedjeljka 2. rujna.